samo šok u Hrvatskoj. Naime, neke slovenske stranke tu su Rupelovu blagorečeno nekorektnu izjavu iskoristile kao još jedan dokaz da Rupel ne zna obavljati svoj posao prvog čovjeka u Ministarstvu vanjskih poslova Slovenije. A sad se zadržimo još malo pri sinoćnjoj izjavi doktora Rupela glede prilika u Bosni i Hercegovini. Predstavnici poslaničkog kluba Demosa izvijestili su kako će uložiti interpelaciju na rad ministra inozemnih poslova Dimitrija Rupela zbog njegove, prema njihovom mišljenju, nedopustive izjave o ratu u Bosni i Hercegovini. I kršćanski demokrati su mišljenja kako ta izjava nije na razini ministra i diplomata i kako će prouzrokovati pogoršanje odnosa s Hrvatskom. Zbog toga imaju namjeru postaviti pitanje slovenskoj vladi je li ta izjava stajalište vlade ili pak samo ministra inozemnih poslova. Naravno, oglasila se i Hrvatska. Hrvatski su mediji s velikom pozornošću, a to znači s gorčinom i malo zlobe, prenijeli jučerašnju izjavu doktora Rupela o prilikama u Bosni i Hercegovini. Provladin dnevnik Novi vjesnik na prvoj stranici u tri kolone predbacuje čak nešto što naš ministar inozemnih poslova uopće nije rekao, to jest kako je Hrvatska uzrokovala rat u Bosni i Hercegovini. U vladajućim krugovima misle kako Rupelova izjava o upletenosti Hrvatske u ratu u Bosni i Hercegovini uopće nije slučajna, već da se može pripisati zapadnoj protuhrvatskoj kampanji koja želi na miran način smijeniti Miloševića, što znači da žele namjerno izbrisati granicu između žrtve i agresora. Tako bi Panić u miraz dobio 2/3 Bosne u svoju novu tvorbu Jugoslaviju. Inače se hrvatski mediji posljednjih dana intenzivno bave s hrvatsko-slovenskim odnosima, koji se nalaze na najnižoj točki otkad su te dvije države postale suverene. Oni su tako rekuć zamrznuti, premda hrvatska vlada u posebnom izvješću o Rupelovoj izjavi pokušava smiriti napetosti i poziva na dijalog. Ali, kako kažu visoki vladini djelatnici, najteže je kad te prijatelj ostavi na cjedilu, a to se, prema njihovom mišljenju, dogodilo upravo sada. Istodobno zaboravljaju na neriješene probleme koji opterećuju dobrosusjedsku suradnju, jer u toj zbrci vide samo sebe i ne žele priznati novu europsku arhitekturu. U posebnoj izjavi za naš televizijski dnevnik hrvatski ambasador u Ljubljani dr. Tomac rekao: mi bismo najradije da dr. Rupel nije rekao što jest, jer to ne koristi našim odnosima. Nadam se da će slovenska vlast, kao i cjelokupna politika, biti na strani Hrvatske i kako se Slovenci neće okrenuti protiv Zagreba. Kao ambasador osobno ću se zauzeti za skori susret oba premijera o globalnoj politici, koja će onemogućiti sukobe kakav je ovaj kao posljedica Rupelove izjave. Što o jučerašnjoj Rupelovoj izjavi misli potpredsjednik slovenske vlade? Slovenska se vlada danas upoznala s pismom doktora Gregurića, našem predsjedniku doktoru Drnovšeku, u kojem se doktor Gregurić žali zbog izjave doktora Rupela, a koja se odnosi na zbivanja u susjednoj Bosni i Hercegovini. Što se tiče Slovenije, odgovor je jasan. Slovenija ne mijenja svoje stajalište glede jugoslavenske krize. Ostaje pri kvalifikaciji žrtve i agresora. Ali Slovenija nije nikad ostajala samo na razini riječi, već je u konkretnom slučaju u Hrvatskoj svo vrijeme stajala rame uz rame u materijalnom i političkom pogledu, a tako će biti i dalje. Ali neke su stvari u odnosima između Slovenije i Hrvatske prijeporne. Na početku večerašnje emisije imamo odmah jednog atraktivnog gosta, to je general bojnik Slobodan Praljak, general bojnik Hrvatske vojske. Dobro vam večer, gospodine Praljak. Dobro večer. Ili da kažem generale Praljak. Kako želite. Gledajte, pozvali smo vas ovamo, želimo čuti vaša tumačenja i vaša razmišljanja o nekim posljednjim izjavama slovenskih i bosanskih političara o Hrvatskoj, pa onda i o Hrvatskoj vojsci. Najprije tu priča oko Rupela. Najprije možemo li čuti vašu reakciju kad ste čuli prvi put tu Rupelovu izjavu o tome da su Hrvatska i Slovenija jednako krive i da se preko muslimanskih leđa bore za podjelu Bosni i Hercegovine? To je naprosto uvredljivo. Dakle, ta izjava je netočna, ona je neistinita, ona je mizerna, jadna, nemoralna. A kako je tumačite u cijelom sklopu događanja oko Hrvatske? A gledajte, sad je očito neki pokušavaju razumjeti svjetsku situaciju gdje Hrvatskoj možda ne ide sve onako kako bismo mi to htjeli, ali joj ide još uvijek dobro, na način da smo slabi, pa pokušavaju ujesti za nogu. Pa evo i tako u Sloveniji, to nije prvi put, vi se sjećate i onih barikada, odnosno onih bunkera na granicama, pa onda ono otvaranje problema granica u trenutku kad
je nama viselo o glavi, u koncu. Pa i evo sad, gospodinu Sarupalu čini da je Hrvatska slaba. Inače, priča oko Rupilove izjave ima nastavak i večerašnji slovenski dnevnik, možemo to onda zajednički pogledati. Pomudimo se zdaj še pri odnosih med Slovenijom. Zaustavimo se na odnosima Slovenije i Hrvatske. Pogledajmo još jednom kako je hrvatska vlada reagirala na izjavu ministra inozemnih poslova, doktora Dimitrija Rupela, da se u Bosni i Hercegovini radi o sukobu dviju država na teritoriju treće. I nas je također iznenadila izjava ministra inozemnih poslova, gospodina Rupla. Ne samo iznenadila, nego ona je zazvala i duboko razočarenje, ogorčenje, jer je došlo od ministra inozemnih poslova naše susjedne države Slovenije, koja je iskušala sve nedaće, makar i kratko, rata sa agresorom Srbijom i bivšim jugoslavenskom vojskom. Ministar Rupel je našem novinaru Branku Maksimoviću u Beču u vezi s tim izjavio. A što je s odnosima s Hrvatskom? Kod kuće u susjednoj Hrvatskoj još se nije smirila bura oko vaše izjave. Ovdje ste vjerojatno imali priliku i za razgovor s vašim hrvatskim kolegom. Da, sasvim sigurno. Dakle, mnogo je bilo pretjerivanja u vezi s time, moje su izjave bile zamišljene kao doprinos nekoj analizi općenite situacije. Govorio sam o problemu izbjeglica i o tome kako bi bilo moguće situaciju razriješiti. Činjenica je da treba zaštititi državnost Bosne i Hercegovine i po mogućnosti spriječiti podjelu Bosne i Hercegovine na dva ili više dijelova. Trenutačno se prema svemu sudeći čini kako će lavlji dio uzeti Srbija, jedan mali dio da će za sebe uzeti Hrvatska, a da za muslimane neće ostati prostora. I to je ono što me razumljivo jako brine. Ne toliko, ako tako mogu reći, poradi estetike, već stoga što se radi o jednoj državi koja se raspada. Ako smo danas pred konačnom propašću te države, onda je sve to razumljivo vrlo veliki problem. Dakle, reklo bi se, demanti nije demanti. Ne, ovo je naprosto trećerazredno ispričavanje gospodina Rupela, koji jako dobro zna o čemu se radi. U Bosni i Hercegovini postoji agresor, postoji prije agresije četnika na Bosnu i Hercegovinu jedna, može se reći, čudnovata, neobična i po muslimanski narod pogubna politika čelnika muslimanske demokratske akcije. I masakr. To je naprosto masovno ubojstvo koje je evidentno, jasno, pobrojano, očišćeni su cijeli prostori. I gospodin Rupel, ako hoće biti humanista, koji je jako zabrinut što će se s tim dogoditi, može isporučiti oružje Sarajevu, a neka se brane. Ili Goraždu, ili Foči, Bijeljini, Zvorniku. Sve se to odigravalo pred njegovim očima. Sad su po analizama velikih umova Hrvati jednostavno trebali čekati da ih se pokolje, da ih se davi, da se ne brane, da bi oni humanistički razglavali što će onda poslije, kako bi trebala izgledati država. Ta država će izgledati onako kako se dogovore tri naroda. Nažalost, će pritom odigrati svoju ulogu i sila. Nažalost, kažem, jer to svi znaju što se tamo događa. Od Vijeća Ujedinjenih naroda preko svih ministarstava ti ljudi znaju svoj posao i sasvim sigurno imaju informacije. To što ih te informacije ne interesiraju ili ih ne interesiraju u onom smjeru u kojem to mi želimo, to su stvari interesnih igara koje se događaju. Oni jesu veliki, po njima moramo voditi računa, iako se ni s njihovim analizama ne možemo složiti, jer su i one nemoralne, nama ne, dobro ne donose, sve to skupa je ispod dopustive granice moralnog promatranja svijeta, oko čemu svi govore. Ali su snažni, pa se o njima vodi računa. A Slovenija nije ni snažna. Hrvatska je snažna zemlja. Što se tiče hrvatske politike, naravno da je uvijek, ne treba biti pametan, poslije bitke, jedno je bio siječanj i prosinac prošle godine i veljača, a drugo je sad. Treba ispuniti sve ono što smo se dogovorili, ali vrlo precizno početi govoriti gdje su rokovi i početi pokazivati zube spram svega onoga što znači prodavanje, da ne kažem čega pod što. Ovo je bio odgovor Zagrepčana, da bi poslije toga se otvarali problemi oko toga da mi dijelimo skupa sa Srbima muslimanski teritorij u Bosni i Hercegovini. Trebali bi se neki ljudi sabrati malo i početi misliti što govore. I to bez ikakvog diplomatskog uvijanja. Treba reći gospodi da drže neke stvari za zubima. Da. Gospodine Praljak, vi ste se borili u Bosni. U Hercegovini. U Hercegovini. Da. Gdje i zašto ste se borili? Zato što sam Hercegovac, zato što mi je dole otac mater, zato što je to moje neotuđivo pravo spram bilo koga ko na ovom svijetu prebiva. Od Butrosa Galija preko sve gospode koja se pojavljuju po našim ekranima, niko, nigdje i na bilo koji način ne može mi to zapriječiti. Bio sam dole zapovjednik. Na kojem bojištu? Bio sam na bojištu Mostar-Čapljina.
jel, operacije do, osim Orlovca koji nisam ja pripremio i vodio dalje do desne obale Neretve i napad preko Neretve. I kad čovjek radi taj posao i kad se nagleda krvi, kad mu bude dovoljno mrtvih mladića u glavi koje voli i koje prima s tugom i s kojima se borio zajedno, onda ovakva trabunjanja izazivaju u čovjeku opravdan, normalan i logičan emocionalni stres i jedno vrlo precizno ogorčenje, kojem nema pretjerano birljivih riječi da se kaže držite vi jezik za zubima. Ono što se u posljednje vrijeme vrlo često prigovara Mati Bobanu, a zapravo preko Mate Bobanu i HVO-a i Hrvatskoj, jest utemeljenje uspostava Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. Kako su vaša razmišljanja o tome? Niti će se iz Hrvatske dogovoriti što će raditi Hrvati u Bosni i Hercegovini. Tu isto svi misle da nešto mogu dole odrediti narodu. Taj se narod dole borio, izborio i odlučit će što će. U dogovoru s ostalima. Prema tome, vrlo je precizno dole stvar napravljena. Mi jesmo izvojevali neke vojne pobjede, a dole se onda poslije toga pojavljuje čitav niz najobičnijih, normalnih stvari funkcioniranja javnog života. Jel, bolnice, lijekovi, benzin, civilna vlast, osobne karte, putovnice, kojim se novcem plaća, što se prelazi itd. I ukoliko se neće kaos ili vojna diktatura nekakvog zapovjednika, onda se naravno mora ustanovljavati nekakva civilna vlast. Koja civilna vlast iz Sarajeva je dole funkcionirala? Kakve su veze bile? Mi smo 3 mjeseca gradili onu cestu da se uopće može doći gore, da imaju bilo kakvu vezu koja se sad koristi za humanitarnu pomoć. I gospodi, treba jasno reći, Hrvatska je vrlo precizno i prva priznala suverenitet i teritorijalni integritet, kako se to bleveće uvijek, Bosne i Hercegovine. Ali unutar toga se određuje po dogovoru 3 konstitutivna naroda, a ne po tome što će reći Alija Izetbegović je predsjednik predsjedništva, a ne predsjednik države. To je bitna razlika. A to znači da se mora dogovarati sa ostalima koji tamo živi, između ostalih su to i Hercegovini u Hercegovini. I tu nema nikakve pretjerane muljaže, posebice kad bi se i ostali potrudili to htjeti shvatiti na način na koji je to donešeno. Dakle, u okviru postojeće vlasti, ali ustanovljavanje civilne vlasti da se uopće može živjeti. Tko humanitarnu pomoć dijeli, tko naoružava, tko se bori, kako to funkcionira, kud s djecom, tako da. Dobro. Vi ste dakle bili dolje na bojištima, na terenu, borili ste se, zapovjedali ste. Do nas dolaze sve češće i sve nekako onako opasni glasovi da je veliki razlog između muslimana, naroda i Hrvata. Kako su vaše iskustva? I zašto je to tako? A zašto? Gledajte, određenih problema ima. Toliko problema koliko se to želi potencirati nema, naravno. To je uvijek dio novinarskog posla da se, ako vijest nije kvalitetno nezgodna, onda nije vijest, pa se onda nešto prenapuhava. Naravno da postoje nekakve razmirice. Između ostalog i zato što postoje 2 različite političke opcije uređenja tog prostora. Ako postoje 2 različite političke opcije, onda naravno i među borcima koji se za određenu političku opciju bore, jer ja se nisam borio da za bilo kakvu Hrvatsku, nego za slobodnu i tako dalje. Prvišće mora imati cilj političke vojne borbe. Netko mora znati zašto ide 50 metara naprijed, gubi život ili moguće je da izgubi život. Jeli, treba voziti onom cestom gore prema Mostaru 20 puta. Treba znati zašto se to radi. To nije šport. Pa ćemo sad to raditi ovako, niti je nekakav ruski rulet zato što je neko poremetio pamet. To je naprosto osjećaj dužnosti da se jedan određeni posao mora napraviti, ali taj mora imati svoj cilj. Pa se onda pokušava, je li, evo, kao što oni pokušavaju, 25 predviđenih kandidata za nekakve međunarodne diplomatske aktivnosti, 23 su izabrana muslimana. To naravno neće funkcionirati. I ako se sad jednom narodu ponovo pokušava nametnuti nešto van njegovog dogovora, a pritom taj dogovor ostaje u okvirima države. Ostaje u okvirima države. Ne ide izvan okvira države. Samo ide na ono što se zove kantonizacija. U ostalom, cijeli proces je potekao iz Europske zajednice i samo ga se slijedi. To precizno treba reći. Jasno, glasno i razgovjetno svakom u lice da se radi u okviru plana i da se ništa van tog plana nije radilo. Međutim, i u Hrvatskoj, nažalost, postoje puno ljudi koji ne razlikuju što je stranačka politika, a što je državna politika. I to sve ljude koji se, naravno, moraju gledati krv i smrt, strašno nervira. Jedno je, dakle, napadati stranku na vlasti predsjednika ili bilo koga na bilo koji način. Međutim,
Određeni broj stranica treba odvojiti zato da se propagira hrvatska državna politika, to u prijevodu znači hrvatski državni interes.